Strah nas je da u slučaju da se ne poboljša status, standard, uvjeti rada na sudovima, da će se dogoditi da imamo informaciju da u Hrvatskoj 1/3 sudaca u sljedećih 5 godina ispunjava uvjete za mirovinu. 1/3? 1/3. Naša borba ide u smislu da se poboljšaju uvjeti da bi tvoja dužnost bila tržišno konkurentna, da mladi ljudi dođu biti suci. Tako, da se bave tim poslom. Da se bave tim poslom. Ja neću poći sigurno, ja sam se nakačen. A onaj, borba je da novi kadrovi dolaze. Da dolaze što je kvalitetno.